Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal. Zahvaljujem se na vašoj pažnji i jedva čekam da vam predstavim sve što sam vam pripremila za vas. Ja sam Danijela Ivanović, Danči, dizajner interijera i kreativni umetnik. Hvala što ste odvojili vaše vreme da pogledate ovaj video. Dobar dan! Danas ćemo da uradimo nešto što svaka žena možda bi želela, ali se boji. Jednostavno ima strah. Pošto je sada vraćena moda 80-ih, ja sam u to vreme bila devojčurak, tad se pojavila Madonna, pojavio se boy George, i tako da ja sam tada voljela boy Georgea, Madonu, Michael Jackson se pojavio 80-ih i tada je bila malo moda blesava, malo smešna. Pojavile su se tada pederuše, zašto su se nazvale tako, to su torbe koje se oko struka stavljaju. Jednom prilikom ću vam pokazati kako se prave pederuše, pošto sam ja šila i pravila pederuše isto, takve torbe. I pojavila sam frizura AfroLokne. Mi ćemo danas da stavimo minival i bit će AfroLokne. Pošto sam skinula pletenice, vreme bi je da se farbam, onda sam rešila da stavim AfroLokne minival. Za to vam je potrebno ovako, trebaju vam vikleri, ima različitih vrsta viklera i različitih debljina. Ima ovako ove metalne koje su se prekoristile, ima i veće i manje, ovo je najmanje koje sam mogla da nađem, mislim da su dobre za kratku jako kosu. To su žene u nekim starijem dobu, kad već nemaju dugu kosu, ne žele da imaju dugu kosu, onda koriste te kratke. Tanke metalne i plastične ne bi trebalo da se koriste za minival, zato što kiselina bi mogla da pojede to. I ne upijaju, znači ne upijaju kiselinu, nego će ostati na kosi i kiselina bi više pojela kosu, krajeve kose. Ovo su drveni i ja sam ih kupila baš za minival, ali ne za ovaj afro minival, zato što, nego samo da mi se uvije kosa, pa posle da se uvija u određenu debljinu koju ti želiš. Za afro minival trebaju nam baš ovakve. Sad ćete vidjeti, baš ovakve, ja sam pripremila zato što ću to sad da radim. Vidite kako su one tanke, mnogo su tanke. U odnosu na ove, evo stavit ću ovdje da vidite, u odnosu na ove, vidite koliko su tanke. To je debljina, bukvalno onaj štapić, kineski onaj štapić za ražnjiće. Malo je deblje. Treba nam papirići koji će se stavljati na krajevima, da ne bi nam se krajevi onako izlomili. Ali ovi papirići, ako ne možete nigde da ih nađete, ako niste u prilici negde da kupite u nekoj frizerskoj radnji, onda možete i ove papiriće novinske da stavite na krajevima. To se savije ovako i unutra vam bude kraj i uvijate. Pokazat ću vam kako. Sad samo da vam pokažem od materijala šta vam treba. Da vratim. Papirići mogu uvek isti da se koriste. To naravno žene koje rade u salonu, one to koriste. Operu se i isprave i mogu uvek da se koriste. To su oni papirići kao za pečenje, tako nešto. Ili za depilaciju. Uglavnom, i seku se, ako ima da se seku, ako ne, onda vi sečete veličinu koju želite. Možete i duplo manje. Ovo je 5 sa 3, a možete i duplo manje. Mada, bolje da imate 5 sa 3, kad savijete ovako, ide i onda tu. Može lepo da uđe, međutim, još nešto vam kažem. Za ove viklere morate da imate dve gumice. Jedna da se prvo uhvati kraj kad krene, a onda na kraju drugi deo gumice. Idemo dalje. Znači, vikleri su nam prvo. Češalj nam treba sa ovako ovom iglicom. I taj češalj razdeljujete kosu i motate iglicu. Tako da treba vam taj češalj, vidite sami kakav je. Ako vam da maca uopšte da radite sa njim. Pošto mace obožavaju i češljeve i ovo ti se baš ne sviđa. Dobro, onda nam trebaju naravno plastične rukavice. Plastične rukavice da ne bi ruke oštetili. Maco, to nije za tebe, to su plastične rukavice. Znači, trebaju nam plastične rukavice. I šta nam još treba? Treba nam jedna traka oko glave koju ćemo koristiti, stavit ćemo oko glave da nam ne bi kiselina padala na oči i niz vrat. Znači, ovako jedna traka za fitness ili rajfić koji koristite kao traku koju koristite kao rajf kad se šminkate. Znači, ta traka nam treba. Treba nam jedan sunđer, može ovako, ovaj nov sunđer, ja sam samo počupala ovaj deo što grebe. Znači sunđer koje ćemo tako natapati kiselinu. Znači sunđer, onda nam treba, kad imamo ovako nestašnu macu, kad imamo sunđer, onda nam trebaju dve posude. Ova je za farbanje kose, znači tu ću staviti kiselinu, a ovam je posuda da imam da kvasim kosu, pošto se meni brzo kosa suši, tanka mi je i treba da bude mokra kosa za minival. Najvažnije od svega toga je to da nam treba kiselina. Ja sam kupila ovu kiselinu u frizer shopu i to je Swing komplet za minival. Komplet za minival, evo da vam pokažem šta tu sve ima. Za sve potrebne trajnih frizura. Swing je sistem u 3 koraka bez amonijaka sa tehnologijom kiseline za sve tipove kose. Sadrži specijalnu proteinsku fazu koja je jača. Sadrži specijalnu Sadrži specijalnu proteinsku fazu koja jača disofilne veze. Kosa zadržava svoju elastičnost tako da lokna imaju više volumena i učvršćenja. Swing omogućava kreiranje bilo koje vrste trajne talasa, kovrđe, podudaranje i pokreta bez straha od oštećenja kosa. Swing je dostupan u 4 varijateta za specijalno tretiranje svakog tipa kose, uključujući i tretiranu i prosvetljenu kosu. Ima različitih, ima 4 kategorije, ima za prirodnu kosu, fina kosa, tretirana kosa i specijalno za prosvetljenu kosu. Znači, sami znate za koji vam je treba. A pošto je moja specijalno prosvetljena kosa, ona se zove specijal matches. Imate ovde kako se koristi, ako ne pogledate na njihovom sajtu. Za sve potrebe trajnih frizura, Swing je sistem u 3 koraka bez amonijaka sa tehnologijom kiseline za sve tipove kose. Sadrži specijalnu proteinsku fazu koja jača disufilne veze. Kosa zadržava svoju elastičnost tako da lokna imaju više volumena i učvršćenja. Swing omogućava kreiranje bilo koje vrste trajnih talasa. Idemo ovako, ovdje su 3 boce, ovo je prva koju sam ja obeležila broj 1. Ona je fiksator, kondicioni fikser. Zatvarajući dlaku, fiksator zapečati difuzione veze i ujedno integrativne dragocene rekonstrukcione materije unutar kose, dodajući kosi dejstvo funkcioniranja uz pomoć svojih aktivnih sastojaka kao što su hranjivi voskovi za izuzetno meku i sjajnu kosu. Znači idemo ovako. Prvi nam je ovaj. Piše markador. Losion za kovrđanje kose. Tretman dolazi do... Oj, pusti to! Puštaj, bre! Bože, kako si nemoguća. Znači ovako, to je losion, ovo je prvi koji je losion za kovrđanje. Swing tretman dolazi u 4 forme, namenjen svakom tipu kose ponaosob, čak i tretirano i prosvetljeno. Prva je znači prirodna, druga je fina tanka, treća je tretirana. I četvrta koju sam ja uzela, to je matches, specijalno za pramenove, ima pH vrednost, što je mnogo niže od klasične kiseline. Za nežnije dejstvo na kosu. Manje je agresivno od amonijaka, garantuje kondicionisanje i dejstvo dezinfekcije na kožu glave i umanjuje pH, održavajući konstantno tokom procesa. Masni alkoholni kratki lanaca garantuje omekšavanje i ishranu kože, glave i kose. To je znači ovo je losion za kovrđanje kose. Onda imamo pod broj 2. To nam je proteinski integrator. Koristi moment kada je dlaka potpuno otvorena. Njegova formulacija bogata cistinom omogućava jačanje većeg broja disufinih veza koje se ne mogu uspostaviti i tradicionalnom kiselinom. Obogaćuje kosu kreatinom za dugotrajnost i elastičnost oblika. Znači ovo je fiksator. Znači prvo ide losion za kovrđanje, onda integrator, a sad nam ide fiksator. Zatvarajući dlaku, fiksator zapečati difusilne veze i ujedno integrativno dragocene rekonstrukcione materijalne uslove dodaje kosi dejstvo kondicioniranja uz pomoć svojih aktivnih sastojaka kao što su hranjivi voskovi za izuzetno meku i sjajnu kosu. Ma, ajde bre, nemoj ništa odpuštam. Idemo sada. Kako se koristi ovo 3 pakovanje? Maci! Možemo proveriti skalp za slučaj da ima oštećenja ili iritacija. Ja sam naravno kad sam skinula kikice morala da sačekam malo da mi se malo skalp odmori. Dosta mi izrasla kosa, trebala bi da se farbam. Znači prvo ćemo MiniVal pa onda tek farbanje. Znači nežno da prvo ispitati, proveriti kakav vam je skalp, da li ima oštećenja i iritacija, ukoliko ih ima ne nositi ove preparate. Ispitati zdravlje i stanje kose i to uvek vrhove prvo, ukoliko je kosa suva ili slaba ne nanositi preparat. Nežno oprati kosu, ne iritirati kožu glave i iscediti peškirom višak vode. Dobro, idem sada da operem kosu, pa se vraćam. Ja sam oprala kosu i evo možete sada da vidite kako sam razdelila, pošto kosa mora da bude čista. I vidite koliko mi je izrasla, znači tu ima već skoro 3 cm crne kose, zato sam morala da skinem kikice. I sada, pošto ja sam nazad već napravila, vidite sami, napravila sam, umotala sam dok je bila mokra kosa, a prednji deo sam podelila na 5 delova. Evo vidite, sada ćemo to podeliti, ići ćemo prvo sredinu, znači skidamo sredinu i počinjemo od sredine. Raščešljajte malo, pošto mora da bude mokra kosa kad se zradi MiniVal. Razdelit ćemo kosu. Znači ovako, kosa mora prvo da se stavi MiniVal, pa tek onda da se farba. Pošto je meni već suva kosa i počela da beži, stavit ćemo sada, malo ću je pokositi. Pokosit ću je. Mali jedan pramenčić, nemojte veće i deblje da bude. I sada uzimamo na ivicu, namotamo. Uzimamo prema unutra. Jednu gumičicu stavimo, pa motamo sada. I drugu gumičicu. Sada kreće Danijela, treba prvo da stavim ovu traku da ne bi mi išla kiselina u oči. Ako bude mogla da stavim, a neću. Stavim ovu traku. E tako, stavit ćemo ovu traku, stavim šeškir, rukavice. Ako vam se nazad kosa osušila, morat ćemo malo da je pokosimo još. Sada ćemo naneti losjon za kovrđanje kose. Stavim, to je ovaj losjon, otvorit ću i sipati. To je ta kiselina što smrdi. Znači sada ćemo da natapamo viklare i ovim losjonom za kovrđanje kose. Joj, kako smrdi, to je ta kiselina. Treba da odstoji 8 do 20 minuta. Ali ćemo to proveravati. Znači, to je to. Idemo prvo odnazad. Natapamo. Znači, ugušit ću se koliko smrdi. Iskreno, mislila sam da mi neće biti da je ovo previše, međutim, kosa je sve upila. Sad ćemo da sačekamo 8 do 20 minuta, već na 3 minute ću da pogledam da mi se nešto napravilo. Da vidim koliko je sati. Ovdje sam stavila telefon da vidim koliko je sati, da mogu da merim. Znači 25 minuta, idemo na 28 minuta ću da pogledam. Uopšte mi je lakše da nju... Sada ću ponovo proveriti da li mi se uvila neka lokna od ovih, a i šta će mi biti lakše da posle mogu da zamotam. Ajde ovo. всего на что не хватит. Idem ja da operem sad kosu, znači ne skidam niklere, nego sad ja sam to oprala, isfrotirala, znači ne smete da trljate, vikleri su i dalje tu. Stavit ćemo sada integrator, ću posudicu jednu malu. To je ovaj integrator. Sipat ćemo jednu posudicu. To treba da odstoji 2 minuta. Znači opet ćemo staviti tračicu. Sada idemo sa integratom, čega izvučemo naočarice, ne idu mi naočarice, ovdje se nešto otvorilo, moram da vratim. Ne smije tako da bude. To da stoji. Idemo sada sa tim integratorom. Nemam pojma kako se to potrebno, moja jako duga kosa. Ako nisam uspela, onda ću morati kod frizera. Pa sam se snuždila zato što mi kaplja ova voda sa glave, mislim taj integrator koji mi uopšte ne prija, da mi ne ode slučajno u oči, ali ajde, probat ćemo da vidimo kako to izgleda. It's me, Leclerc! It's me, Majdanči! Kad sam stegla. Moram da stegnem zato što mi se sve spušta, sklanja. Dokle više da natapamo. Ajde da sačekam 2 minute. Znači sad je 2 sata i 18 minuta, znači 2 sata i 20. 2 minute ću da vas se krevelim, ako mi ne dođe maca sada. Ovo je video odmah posle onog videa gdje ste me primetili, znači posle emisije, tako da mi je drago, želim da se zahvalim svima koji su se prijavili na moj kanal, koji su mi pružili podršku, jako mi je drago i ja se nadam da vas neću izneveriti, da ćete nastaviti da me pratite. Iskreno, ne volim mnogo da se glupiram, kad je moj kanal u pitanju volim da je jako ozbiljno, pošto je edukativnog karaktera. Možda ću imati neki kanalčić gdje ću ja tu da se glupiram. Imam kanal Big Mama pa će tu ja radim sa mojim sestričinama I sa mojom Elenom razne eksperimente za klince, tako da možete da pogledate taj kanal Big Mama, tek sam počela, ali imam jako puno videa, sve ću ih rasporediti, pošto na maj danči, pošto se zvao pre toga savjeti samo za vas danči, tako mi se zvao kanal, međutim mnogo je dugačak naziv I ja sam morala da promenim na maj danči, međutim verovatno ću vratiti na bar maj danči savjeti. Jer na ovom kanalu ima svega ono što ja doživljavam I što radim u kući, sve što mi padne na pamet, uglavnom su to sve moje kreativne ideje I nadam se da će vam se svidjeti, pogledajte I ostale, ima tu jako zanimljivih, a tek će biti. 2 minute je prošlo, to, idemo sada dalje, šta ćemo sad, moram da vidim naočare, da vidim kako se zove ovaj treći andrak. Ovaj treći andrak se zove fiksator. Valjda nisam nešto pogrešila, nisam, ovo je fiksator. Idite malo bliže, ću da vam se... da ga pomerim, ako možete da vidite. Evo ovaj fiksator će da bude 5 minuta. Znači idemo drugu posudicu sa sunđerčićem I stavljamo fiksator na viklare isto 5 minuta. Što ovo lepo piše? Nežno ukloniti viklere, znači onda ćemo ovdje da ih stavimo u ovo kad stavimo fiksator posle 5 minuta. Sipat ću ceo. Ceo fiksator, eto njega smo sipali. Ceo. Ovo pakovanje je samo za jedno korišćenje, znači nema svrhe da se ono štedi. Idemo sad ovako, da stavljamo ovaj fiksator na svaki vikler bez ispiranja, počevši od vrha glave, znači odavde. Natapate. Ja sam skinula rukavicu zato što već posle pranja nema potrebe da ih koristite, jer onda se skida kiselina I ostalo, mada ta kiselina vam je išla I na glavu. Samo eto da mi ruke ne budu svako malo oštećene jer slabo ih mažem lakom jer su mi uvek namazane zbog od nekih boja, lepka umazane, uvek se skida lak, jer boje I lepak, na primjer oko lepak skida mi lak. I tako da ja ne mogu baš nešto da puno imam namazane nokte, kad uvek nešto radim. Znači tako. Sad ćemo da vidimo šta smo radili ajde s druge strane. Znači, šljuz. Tako moram da imam naočare, zato što moram da vidim kako to meni, što ja to radim. Na šljuz. Jao, šta sam uradila, tek ćemo da vidim. Valjda je to ispalo to, ako ne uvićemo, nije problem. Uvićemo, bitno je da MiniVal vam drži lokne. Znači, sad posle MiniVala možete da uvijate koje hoćete veličine lokne. Sve zavisi koje viklere imate, koje viklere koristite. Ja mislim da smo sad nešto uradili. Sad polako treba da skinemo ove viklere bez da vučete nešto pretjerano, nego samo da ih upsu, ovo sve se. Dobro, hajde da vidimo što smo radili, jer ćemo početi opet nazad. Vidite sami kako su loknice. Idem da operem, znači bez šampona, samo malo da properem i to je to. Kad osušim, onda ću vam se javiti. Moj minival koji sam uradila nije se još dobro posušilo, ali mislim da će biti još bolje. Ovo je sad prvi put i još se nije posušilo. I za taj minival, ako hoćete da imate one lepe loknice afro, onda morate da imate i viklera za to. U sljedećem prilogu, sljedeći put ćemo praviti viklere, a ja bi trebala i da se farbam za sljedeći put. Znači, nemojte se sada farbati u narednih 2 nedelju dana, da ne bi oštetili kosu, ali sad bi kako si uvila kosa, sad se ni ne vidi toliko da je izrasla. Ne vidi se toliko. Može da sačeka. Ali treba još da se osuši. Još mi je mokra i jako sam zadovoljna kako mi izgleda. Mnogo mi je drago i sve vas volim. Pozdravlja vaša Danči. Pišite komentare.